Zaprešićki heroj. U malom gradu zvanom Zaprešić, dječak po imenu Tim probudio se da započne dan kao i svaki drugi. Nije ni slutio da će mu se život uskoro promijeniti. Čekajući priliku da ode na tavan dok tata i mama spavaju. Tim je ugledao priliku da se iskrada na tavan. Prekapajući po tavanu, Tim je naišao na prašnjavu staru kutiju punu novinskih isječaka i starih fotografija. Stare fotografije koje je tada prvi puta vidio, nagovještale su nešto neobično u vezi s njegovim ocem. Dok je Tim pregledavao stare fotografije, otkrio je da njegov otac nije običan čovjek. Spašavao je živote, borio se protiv zlikovaca i posjedovao nevjerojatne moći. Njegov otac je bio superheroj. Zbunjen i znatiželjan, Tim se suočio sa svojim ocem, koji je priznao da vodi dvostruki život superheroja. Objasnio je da je to tajio kako bi zaštitio njihovu obitelj. Timov otac demonstrirao je svoje nevjerojatne moći, pretvarajući se u Hulka, ljuljajući se s mreže kao Spider-Man, pa čak i iskoristivši moć beskonačnog kamenja kao Thanos. Željan naučiti više, Tim je uvjerio oca da ga trenira. Proveli su sate vježbajući borbene tehnike, učeći kontrolirati i iskoristiti svoje nadljudske sposobnosti. Timov otac odlučio je da je vrijeme da ga uvede u Akademiju superheroja, skrivenu školu u kojoj se mladi heroji obučavaju da zaštite svijet. Tim je bio uzbuđen što se pridružio svojim vršnjacima. Na akademiji je Tim učio od iskusnih heroja i pohađao predavanja o strategiji, timskom radu i ovladavanju svojim moćima. Stekao je nove prijatelje koji su dijelili njegovu strast za pravdom. Timovi novostečeni prijatelji formirali su tim, svaki sa svojim jedinstvenim sposobnostima. Zajedno su vježbali misije, usavršavali svoje vještine i izgradili snažnu vezu kao jedinica za borbu protiv kriminala. Nakon što je obuka završena, Timov tim krenuo je u svoju prvu misiju da spriječi superzlikovca u pustošenju Zaprešića. Tim je osjećao težinu odgovornosti, ali je bio odlučan uspjeti. Tijekom svoje misije Tim i njegovi prijatelji heroji nailazili su na prepreke i neuspjehe. Naučili su da biti heroj zahtijeva hrabrost, otpornost i timski rad kako bi se prevladao svaki izazov. Kako se Tim više uključivao u svijet superheroja, otkrio je da njegova obitelj ima dugu povijest herojstva. Njegovi su preci prenosili svoje moći s koljena na koljeno. Timov otac otkrio je da Tim posjeduje jedinstvenu kombinaciju moći naslijeđenih od svojih predaka superheroja. Super bake i super dede Zvonka. Tim je bio predodređen da nastavi njihovu ostavštinu kao zaštitnik pravde. Pojavio se moćni superzlikovac koji je prijetio da uništi Zaprešić. Tim i njegovi prijatelji shvatili su da moraju raditi zajedno kako bi zaustavili zlikovca i zaštitili svoj grad. Suočen s opasnošću, Tim je u sebi otkrio skrivenu rezervu snage. Prešao je svoje granice i otključao svoj pravi potencijal, oslobodivši moć koja je iznenadila čak i njegova oca. Tim i njegovi super prijatelji suočili su se sa superzlikovcem Dudom Strašnim, s 4 ruke, 3 noge i 7 očiju. U epskoj bitci upotrijebili su svoje zajedničke moći, dobro planiranje i nepokolebljivu volju kako bi porazili zlikovca i spasili Zaprešić. S porazom negativca, Dude Strašnoga, Zaprešić je ponovno bio siguran neko vrijeme. Tim i njegovi prijatelji dobili su pohvale od građana Zaprešića i hvaljeni su kao lokalni heroji. Kad se život vratio u normalu, Tim je naučio koliko je važno uskladiti svoje dužnosti superheroja sa svakodnevnim obavezama. Trudio se na sve strane. Biti dobar u školi, provoditi vrijeme s obitelji i borbom protiv kriminala s voljom i odlučnošću. Timovo putovanje nastavilo se dok je učio od starog ali i jakog superheroja. Dijelili su mudrost, usadili mu vrijednosti pravde i suosjećanja i naučili ga da bude pravi heroj iznutra i izvana. Tijekom izazovne misije, Tim i njegov tim otkrili su nevjerojatne saveznike među bivšim zlikovcima koji su im promijenili živote. Timovi prijatelji postali su više od suigrača, postali su njegova obitelj. Podržavali su i bodrili jedni druge, dokazujući da je prijateljstvo najveća moć. Spašavanje svijeta.
Kako je tim rastao, suočavao se s globalnim prijetnjama koje su zahtijevale suradnju superheroja diljem svijeta. Borio se s teškim izborima i naučio da pravo herojstvo leži u zaštiti nevinih i činjenju onoga što je ispravno. Timovo putovanje kao superheroja se nastavilo, ispunjeno trijumfima, porazima i osobnim rastom. Inspirirao je druge da prigle vlastitog unutarnjeg heroja i pozitivno utječu na svijet. Kako je tim sazrijevao, postao je mentor nadobudnim mladim junacima, prenoseći im svoje znanje, vrijednosti i iskustva. Posvetio se širenju nade i stvaranju svijeta boljim mjestom. Pojavljuju se novi heroji. Tim je svjedočio usponu nove djece koja postaju nova generacija heroja koji su bili inspirirani njegovim vlastitim putovanjem. On ih je vodio, znajući da će se ciklus junaštva nastaviti dugo nakon njegovog vremena. Dok je Tim gledao u budućnost, vidio je svijet pun djece superheroja koji zajedno rade na zaštiti čovječanstva. Znao je da će ostavština njegova oca, kao i njegova vlastita, trajati generacijama koje dolaze. Tim je shvatio da biti heroj nisu samo moći i bitke. Bilo je to nešto puno više. To je zauzimanje za pravdu i pozitivan utjecaj na živote drugih običnih ljudi. Zasluženi odmor. Nakon godina borbe za pravdu, Timov se otac povukao s dužnosti superheroja, prenijevši plašt sljedećoj generaciji. Tim i njegov otac uživali su u zasluženom odmoru, njegujući vrijeme koje provode zajedno. Dok je Tim razmišljao o svom nevjerojatnom putovanju, shvatio je da je biti heroj doživotna obveza. Znao je da su njegove pustolovine samo početak nasljeđa koje će nastaviti nadahnjivati buduće generacije.